sjevernog dijela Brača. Djeceva je bilo 4 razreda osnovne škole. Ne, vatra je ovdje išla završiti. I vatra je gorila cijelu godinu. Non stop. 18. stoljeće. To je bio poznat kao astronom, popisivao se sa cijelim svijetom. 1900. stoljeće se novac pojavio, radnici su otišli dalje trbuhom za kruhom. A ovo je sve bilo vinograd do mora, tako da su mi vidjeli. On je maska za pčele, a to da maska za flašira boce. Nisu oni živli kamen danas svega, ni stresa, ni. Ivanja je bila gostinska. 3 tone meda su proizvodili. Ovi put, inače, koji ste vi došli, to vam išlo prije u ovo selo Smrku. I kameni altari, to je sve kamen koji dovozili iz Italije. Ovo je sve nastavimo za živu skalu. Fenomenalno. Vi ste ovdje cijelu godinu, ne? Cijelu godinu smo, inače smo ja i brat, dvojica smo.